Posljednju utakmicu u ovoj sezoni nogometaši Marsonije odigrali su 7. ožujka na domaćem terenu protiv Vihora iz Jelisavca, u kojoj su slavili golom Hrvoja Mišića s 1-0. Na taj način potvrdili su gostujuću pobjedu Županji sa 4-3, u kojoj je igrač utakmice bio Mario Čubel, koji je postigao 2 gola. Tako su bijelo-crni odigrali samo 2 kola u nastavku prvenstva na trećoligaškom istoku, a glavne uloge u tim utakmicama imali su Mišić i Čubel. Njima je zajedničko da su obojica iz Brodskog Vinogorja, te im je Vinogorac prvi klub u karijeri. Upravo na njegovom igralištu obojica odrađuju individualne treninge dok traje epidemija i stanka o prvenstvu. Tu sam sa prijateljem Marijom i raduje me što smo u ovakvim nekakvim vremenima opet se vratili tu svi gdje smo počeli i bude tu još dosta dečki iz Vinogorja. Rosandić koji je trenutno u Belišću, koji onako trčimo, radimo i drugi dečki iz Vinogorja koji su odrasli tu, jeli, koji su u klubu praktički cijelo vrijeme. Mi smo, kažem, otišli, ja osobno davno i Mario, ali uvijek je drago vratiti se tu. Za nogometaše Marsonije ova stanka nije dobro došla s obzirom da se nalaze na vodećoj poziciji s 3 boda ispred Belišća. Momčad je s 2 uzastopne pobjede krenula u drugi dio sezone te se dogodio prekid koji još uvijek traje. Bez obzira što je Hrvoj Mišić uz Dejana Šimca s 32 godine najstariji u klubu, to se ne vidi na njegovom učinku koji pokazuje da je on sa 9 golova među najboljim strelcima lige. Pa je sigurno da cijela ekipa igra dobro, onda se lako uklopiti u to sve. Mislim da smo ove godine, mislim sami mi da se iskreno ne lažemo, nismo očekivali ovakav rezultat, ali evo, mislim da se nakon dugo vremena kockice posložile i tu se vidi odmah momčadski duh i ekipa koja ima glavu i rep i mislim da trener Ostojić je tu napravio pravu stvar i nadam se evo, da ću još dati svoj nekakav obol za ulazak u drugu ligu. Premda je Mišić počeo u Vinogorcu, njegov klub ipak je Marsonija u koji je došao kao pionir kod tadašnjeg trenera Damira Ruheka. S 18 godina odlazi u Slavonac iz Starih Perkovaca u kojem je bio zajedno s Marijom Čubelom, da bi se nakon toga otisnuo u Široki Brijeg. Slijedi povratak u Marsoniju da bi jednu sezonu proveo u Orioliku iz Orjovca. Mislim da svi sa nestrpljenjem očekujemo te vijesti, da li će se krenuti, neće i da bi svi najradije volili da to završi kako treba i da počne prvenstvo i da se završi, nadam se, sa našim prvim mjestom koje smo do sad držali i mislim da cijela ekipa kao i ja očekuje tako. Svi očekuju vijesti kada će se i hoće li nastaviti prvenstvo. Nagađaju se razne mogućnosti od toga kad bi se trebalo krenuti u drugi dio sezone i kako bi se ona odigravala. S obzirom da su u trećoj ligi istok uglavnom amaterski klubovi, teško je očekivati od njih igranjem utakmica ritmom srijeda-subota. Pogotovo što dolazi toplije vrijeme i vrućine po kojima će biti otežano igranje. Pa teško je znati sve dok se ne bude znao točan datum ili za nastavak. Teško je, ima dosta ekipa, dosta igrača koji rade kao i sam. Kako će to biti za izvest? Vjerujem da će biti svima teško i vjerujem da će tih mjeseci i pol dana biti svima možda i preko glave i nogomete utakmica, ali trudit ćemo se, nema druge. Treba, kažem, zahvaliti tim ljudima što rade u klubu, što nam omogućuju to na nekakav najbolji način i mislim da je bitno samo što se mene tiče, a vjerovatno i cijele ekipe, da to počne. Drugi igrač Marsonije iz Brodskog Vinogorja, Mario Čubel, iza sebe ima nekoliko klubova. Iz Vinogorca se preselio u pionire željezničara da bi nastavio u kadetima amatera, a onda je igrao za juniore i seniore Budinka Kolonije. Slijede Stari Perkovci pa Slatina i onda Rudeš, hrvatski dragovoljac i Zagreb. Prošle sezone došao je u Marsoniju da bi otišao u Njemačku u Kroaciju iz Ulma, iz koje se ove zime vratio u Marsoniju. Na teškom gostovanju u Županji pokazao je sve svoje kvalitete, te će biti odlična zamjena za Almedina Bundavica ukoliko se nastavi drugi dio prvenstva.